Dobran večer u Dnevniku TV1. Otkazan je za danas najavljeni sastanak lidera kojega je inicirao Dragan Čović. Nakon što su redom odustali lideri PDP-a, SDS-a, SDA te SBB-a, Čoviću, koji bi na kraju ručao samo sa predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom, nije preostalo ništa drugo nego otkazati sastanak. U kratkom saopćenju Čović je naveo da se sastanak otkazuje zbog nemogućnosti dolaska određenog broja učesnika. No ne radi se samo o nemogućnosti. Lider SDA je poručio da je neophodno jedino primjereno što prije organizirati sastanak u državnim institucijama. Na kojem bi učestvovali predsjednici svih stranaka koji čine koaliciju na državnom nivou ili u širem formatu sa predsjednicima svih stranaka koji su 2015. potpisali izjavu o spremnosti države na provedbu reformske agende. Neprimjereno je razgovarati u krnjem sastavu i atmosferi u kojoj neki od najavljenih učesnika koordinirano ruše vijeće ministara i druge institucije Bosne i Hercegovine. I lider SBB-a Fahrudin Radončić poručio je Čoviću da pretpostavlja da će Izetbegović otkazati dolazak, te dodao da u tom slučaju ni on neće na radni ručak. Kaže da se time gubi politički kapacitet i smisao namjere da se razgovara u što širem sastavu. Sastanak su prije svih otkazali predsjednici SDS-a i PDP-a. Mislim da smo mi vrlo korektno još prije nekoliko dana rekli da bilo kakav sastanak u formatu kojim će prisustvovati Milorad Dodik danas nema smisla. Mislim da je to naš korektan politički stav, da sa nekim ko ruši odnose nivou zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine, neko ko svojim djelovanjem radi protiv jerovskog puta Republike Srpske, ne samo Bosne i Hercegovine, je besmisleno razgovarati. Ne vidim, dakle, zašto bi Dodik bio u spisku svih ovih političkih partija koje čine vlast na državnom nivou. Meni je potpuno logičnije da razgovore otvore one političke partije koje trenutno čine aktuelnu većinu, odnosno savjet ministara i parlamentarnu većinu u predstavničkom domu. Dodao je Govedarica da je potrebno obratiti pažnju na to ko na sebe preuzima organizaciju sastanaka, te poručuje da Čović Dodika poziva zbog dobrih odnosa koje imaju. Na sastanak je bio pozvani član predsjedništva Mladen Ivanić. On poziv nije odbio i smatra da je svaki sastanak koristan. U tom smislu pokušaj gospodina Čovića zaista smatram korektnim. Nažalost, pokazalo se prvo da sastanak nije uspio zbog međusobnog velikog nepovjerenja između bošnjaških političkih lidera. Stava je da se zastoj može prevladati samo razgovorom, te da predsjedništvo ima obavezu da nastavi sa ovim inicijativama. Ako već lideri ne mogu međusobno sjediti, naša obaveza je da svakog od njih pojedinačno zovnemo, da pokušamo ovo deblokirati i da to činimo u samom predsjedništvu. Ivaniću nije bio problem Čovićev poziv Miloradu Dodiku. Jedini način da Banja Luka promijeni stavove po nekim pitanjima jeste razgovor, dodao je Ivanić.